Istra i Porsche se vole. Istra definitivno može pružiti ovoga ljubiteljima Porsche vozila i lijepe ceste za vožnju, a isto tako i gastronomsko. Gastronomke užite kao i vina i ovo ulja koje što danas ovdje posjećujemo, tako da Istra je vrlo česta destinacija privatno članovima i evo klub smo odlučili ovu sezonu otvoriti sa istarskim skupom. Porsche, zašto? Što je to ono što veže možda ljubav prema Porscheu, prema vožnji? Ne znam, ono nešto posebno što ima što nemaju drugi auti, recimo, ne znam kako bi vam to objasnila. Neku svoju čaroliju ima i, ne znam, ljubav na prvi pogled. Koliko dugo vozite? Porsche, mislim. Porsche, ovaj 9 godina. Možda bi ovaj zabavno i ugodno. U ulju i Istri i Porscheima, pa ajmo reći, cijela Istra se diči maslinovim uljem koje osvaja razno razne nagrade na svjetskoj razini. Tako da jednostavno smo htjeli našim ljudima ovdje prikazati ljepote Istre, a najlakše je krenuti od same arene i od samog maslinovog ulja. Evo, rekli su mi da je vaš auto najzanimljiviji od svih ovdje, pa čemu? Možete nam dati neke karakteristike? Pa to je dosta star auto već, da. I rijetki su. On je 90. godište, već je oldtimer. I turbo je proširen i je malo i tako. Da. Jer nekako bi kaže, to ili to nije bitno? On ima 3300 kubika, 320 konja. Da. Kud se sve išlo, pa, s njima, putovalo, kako je osjećao uopće voziti, otkud ljubav zapravo prema takvim automobilima? Pa to je ljubav na prvi pogled. To je, ne znam, jednom kad Porsche kupite nekako sveže i ne bi ga mijenjao evo za ništa.